Let me go.
sarađivali s nama, dolazili u školu.
pomagali stare. No, najviše želim zahvaliti učenicima koji su nas osvojili svojom spontanošću, iskrenošću i dosljednošću. Uistinu, oni se mnogo naučiti. Zahvaljujući vama, želimo da upišete srednju školu koju želite, da se što prije prilagodite novom okruženju, da sretnete dobre prijatelje, prijatelje kakve želite sebi. Budite tolerantni, pomažite se i dalje koliko god možete. Sve u svemu, mnogo divnih trenutaka koji ovaj kratki život donosi. Nadamo se da ćemo ovamo čuti još mnogo divnih vijesti. Jer vi ste za nas posebne, sposobne i nama drage osobe. Neka vam je danas ugodno druženje. Škola je učinila svoje najbolje što je mogla. Sve ostalo, kako se kaže, kod nas je najbolje. Hvala lijepo. Da će sve ovo brzo doći kraj, da mi toga nismo bili svjesni. U mojim mislima nisu se
slike prvih školskih dana, lice drugova, drugarica, nastavnika. Dani brzo prolaze, a događaji se bližu. Sada kad smo na stanu novih iskušenja, shvatamo zapravo koliko su te riječi govorile sve. Sve ove godine zajedničke borbe i zajedno provedeno vrijeme ne može stati ni u hiljadu riječi. 2009. godine kad smo pročeli prostorije stare škole, čuli smo se za majke i da se utječi što nas sve čeka. Danas kad pogledamo nas od svih ovih godina, sa velikim ponosom mogu reći da smo postali kao jedno. U svakom načinu koraku imali smo i sreće i nesreće. Bilo je svega, mnogo nesuglasnica. Ali kroz cijelo školovanje držali smo se svi za jedno, jedno za sve. Zaista tvrdim da jedna uspomena iz ovog perioda ne može biti izbrisana, niti zaboravljena, jer je to bilo naše vrijeme. Nismo svjesni da za sebe godina bili porodica, ali sutra neće biti tako blisko. Ništa nam ne može izbrisati sjećanja na nezaboravne ekskursije, ponekad ne prestala na uste pisani zadatak, ponekad svađu, pomirenje, prve simpatije, nestašluke i prve ljubavi. Sve je to dio nas. Na posljedku svega, želim da se iskreno zahvalim ime cijelog građana, svim našim nastavnicima i naravno našoj dragoj učiteljici da uložemo trudu i vremenu. Ovo je naš kraj, ali nam se bliži novi početak, koji opravdava tvrdnja da svaki početak ima svoj kraj, a da svaki kraj ima novi početak. Hvala na pažnju. Također, u ime cijelog 9. B razreda, jedno veliko hvala svim našim učiteljima.
dragi roditelji i kolege na prvi. Posebna čast mi vratiti nam se kao najbolji učenik svoje generacije. Da bi danas mogla biti na ovom mjestu, bilo je potrebno uložiti mnogo truda i učinka, ali naravno sve se na kraju stvari. Nijak se su bilo pitanje između mene i ostalih kandidata iz naše generacije. Ja bih se posebno zahvala svoj razred na nastavnoj skoliri, ali i nastavnik po Džaminu koji je bio za naš razred trud dvije godine. Kada mi je bila najviše potrebna kao i kompletnom kolektivu naše osnovne škole.